znam, ne znam. Šta radiš ti ovdje? Jel? Ma ništa, ja tebe treba da pitam, šta ti radiš ovdje? Ja sam ovdje službeno. Službeno? Službeno sad gledaš ove gole guzice i sise, jel? Pa vidiš da je ovo fitness bona. Ma što ja imam tebi da objašnjavam, objasni ti meni šta ti radiš ovdje, jel? Pa ništa, eto, hoću da skinem ovaj plus size, da se smanjim na medium ili small. Hoću na dječjem da se oblačim. Ti na dječjem da se oblačiš. Sram te bilo da te sram bude. Brukaš me ovdje pred narodom. Kad se Ornella skida, onda je to Paris Fashion Week, a ja kad se Fikreta skine, bruka.